second, like, the part, me experience, yeah. Dobro došao. Barbara Leitner, Real Exhibitions. Thank you very much for having me. Evo, sad se srećemo i u Beču. Silvio Pusi, evo ga se. Sve na ovim vratima se proizvodi u Hrvatskoj. Znači, panel koji se ubacuje u štok i krilo i kao takav se završavaju vrata. Znači, u Njemačkoj, u Austriji kupci naprave ramu i u tu ramu stavljaju ovaj naš panel. I vrata su gotova za 5 minuta. When you want, I can say it. Kompletno opet, ovdje sve što se vidi na ovim... Kod nas postoje dobre ideje, postoje dobri procesi, a oni se u ovom trenutku, u ovom jednom dinamičnom gospodarstvu događaju presporo. I ono što mi je i ministrica jučer rekla na radnom ručku, dakle, poduzetnici, austrijski poduzetnici koji posluju u Hrvatskoj, kad kompariraju svoje poslovanje u Austriji i u Hrvatskoj, jedina i to je najveća zamjerka, to je administrativno opterećenje koje oni imaju u Hrvatskoj, za razliku ovdje u Austriji. Dakle, mi moramo daleko, daleko i brže i radikalnije pristupiti u uklanjanju administrativnih prepreka, digitalizirati sve procese na nivou lokalne i centralne države i pretvoriti sve one servise za koje sada gradimo infrastrukturu. Ta se infrastruktura zove, kako smo to nazvali, jedinstveno upravno mjesto ili centar dijeljenih usluga. Dakle, kad se infrastruktura, informatička infrastruktura tog centra dijeljenih usluga završi, to će biti do kraja ove godine, dakle, tu informatičku okosnicu treba nadograditi sa aplikativnim rješenjima, tako da nam i poduzetnici i građani više neće morati obilaziti šaltere, kupovati biljege, oblaziti javnom bilježniku, već će sve te procedure biti digitalizirane i poduzetnik će ih moći ostvariti ili napraviti ili svog doma ili svoje od 92. do danas u proizvodnji smo dekorativnih panela za ulazna vrata, što znači svi proizvođači PVC, aluminijske stolarije, dakle vrata i prozora, sve su to naši kupci. Tako da u ovom trenutku skoro 90% ukupne proizvodnje izvozimo i najjače tržište nam je upravo tržište Europske unije, dakle u 31 državu u ovom trenutku grad eksport izvozi sa 193 uposlena, na nekih 45.000 metara kvadratnih je postavljena proizvodnja i iznimno ponosni da smo sve ovo vrijeme investirali u napredne tehnologije. Dakle, sve ono što je u ovom trenutku moguće vidjeti u tvornicama Njemačke, Austrije ili bilo koje druge države, ta sva tehnologija je instalirana u ovom trenutku i u Vinkovcima u našoj tvornici. Dakle, naglasio sam u uvodu da jedino sinergijom državne uprave i nas poduzetnika možemo ostvariti bez lažne skromnosti ovakve rezultate. I evo, jedni smo od onih koji smijemo reći osvjetljavamo obraz hrvatske proizvodnje, otvaramo nova radna mjesta, zapošljavamo mlade ljude, uglavnom su to CNC operateri, znači mladi školovani ljudi, nema tu nikakve teške industrije, nema tu nikakvih prljavih poslova, uglavnom svi ti strojevi su digitalni, znači sve ovo što se radi i obrađuje se obrađuje na takvoj vrsti strojeva.